Sabora, da ćemo učiniti sve da predano radimo na realizaciji
cijelo društvo ta funkcionira bez bilo kakvog uvjetovanja, bez bilo kakvog prolongiranja. Biće mi drago ako mi do kraja godine budemo imali federalnu vladu, vijeće ministara i da konačno, ja mislim, nakon 20 godina usvojimo proračun kako na razini Bosne i Hercegovine, tako na razini vlade federacije u ovoj kalendarskoj godini za narodnu fiskalnu. Hvala vam. Evo ja ću vas također se srdačno pozdraviti i zadovoljstvo da smo danas ovdje. Zahvaliti se, dakle, prije svega našim partnerima iz HDZ-a i stranke opštenih iz HDZ-a i svakako posebno političkim partijama Osmorke koja se ovo izproširuje iz dana u dan, jer i ljudi iz drugih političkih partija prepoznaju da se odradi jedan novi projekat, da se radi nešto novo što je trebalo dobro doći za sve građane Bosne i Hercegovine. Ovo je bila jedna posebna atmosfera što smo mi učestvovali u nizu sporazuma, dogovaranja, pripremanja, ali je činjenica i to ste mogli primijetiti iz medija da nije bilo nikakvih kontroverzija, da nije bilo podmetanja, da nije bilo curenja informacija i dezinformacija, da jedne drugima ne poručujemo kroz medije ništa, nego smo otvoreni za razgovore, da stvaramo atmosferu koju svako može reći svoj stav, boriti se, argumentirati za svoje stavove, ali stvoriti nove pretpostavke na političkoj sceni Bosne i Hercegovine, kad se dogovorimo nakon svog tog dogovaranja, kad potpišemo, onda da to što potpišemo i realizujemo u punom kapacitetu. Zbog toga je ovaj sporazum smatra nešto novo na političkoj sceni, ne zbog ove tri oblasti po kojima je i predsjednik Čović govorio, dakle, ne samo o euroatlantskim integracijama, vladavini prava, pravnoj državi i ekonomsko-socijalnim mjerama, nego činjenica je da smo zaista izvagali sve i da smo vrlo opredeljeni da stanemo iz ovog sporazuma. Naravno, kako ste to i čuli, sada treba i oni koji će biti nosioci izvršne vlasti u ime ove koalicije da krenu u operacionalizaciju ovog sporazuma, da krenu u detaljnije mjere koje bi onda sutra izvršna vlast na ovim nivoima radila. Mi smo vrlo čvrsto opredeljeni da radimo zajedno, da pokažemo da je moguće promijeniti stanje u Bosni i Hercegovini, da je moguće promijeniti sistem, da je moguće da imamo izvršnu vlast koja će se držati programa i izvršavati ono što je obećala, izvršavati ono što smo dogovorili. Naravno, i tu je, kao svugdje gdje rade živi ljudi, moguće da dođe i do različitog viđenja, ali sam rekao da smo već navikli i uspostavili sistem u kojem ćemo otvoreno razgovarati o svemu i kad dođemo do rješenja, ta rješenja implementirati. Nama predstoji dalji rad na operacionalizaciju sporazuma. Iskreno se nadam da čvrsto je opredjeljenje protivne koalicije da probamo do nove godine formirati i vijeće ministara i federalnu vladu i naravno kantonalne vlade gdje to mogu, gdje god moguće i gdje mi na to možemo utjecati. Tako da ćete i vi biti u prilici da pratite naš rad, da pratite koliko smo ozbiljni, naravno da kritikujete ono što vas smatrate da nije dobro, ali da napravimo jednu korektnu saradnju gdje će se zaista jedno izvještavati samo ono što radi. Evo, ja vas zahvaljujem ako ima pitanja. Trebati partnera iz Republike Srpske, je li izvjesno da će to biti SNSD Milorada Dodika. Drugo pitanje, sporazum koji ste potpisali sadrži, prilično je sadržajan, postoje tačke oko koji se sigurno ne slažete, no da li ste spremni da nakon što ste ga potpisali odstupite od svojih stavova koji su u nekom trenutku ranije, vidjeli smo i u Neumu i nakon toga, bili prilično tvrdi, da tako kažem, kako bi se došlo do nekog kompromisa. I treće pitanje odnosi se na pozicije. Jeste li već razgovarali ili razmišljali o nekim pozicijama i u vijeću ministara i u vladi federacije? Kome? Obojica. Vidite kako se lako dogovorio u prvi. Znači, sve što je napisano u sporazumu, to smo usuglasili. Kako ćemo ga razraditi? Strane onih koji će biti nositelj vlasti, što je drugo pitanje, što mora biti novi sadržaj. Znači, u ovom tekstu koji ćete vi
dokument, nema ništa, kako god je sadržajno, gdje postoji bilo kakva bitna razlika za početak. Što se tiče partnera iz Republike Srpske, mislim da ćemo mi u četvrtak, prvog, ovog prosinca, naravno mjeseca, imati i konstituiranje zastupničkog doma Bosne i Hercegovine i zastupničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine. Tim konstituiranjem, znači, definirat će se kolege i da ćete vrlo jasno znati ko čini poziciju na razini Bosne i Hercegovine, pa i sa treće strane. Čini mi se što biti SNSD, sigurno se da će biti SNSD što se mene tiče, a s druge strane u Federaciji to je ova koalicija koju danas imamo ovdje, vidjet ćemo kako je kolega Mišić, što možemo raditi još na županijski razini. I treće pitanje je bilo... Pozicije. Pozicije, do sad niko nije spomenuo jednu poziciju, to je razlika od svih dosadašnjih priča. Znači, apsolutno nijedan dan do sad nismo razgovarali o tome što će ko obnašati. Mi ćemo, nadam se, nakon ovih konstituirajućih sjednica parlamenta na dvije razine vlasti, idući tjedan u organizaciju prijateljske koalicije, naći se i početi razgovarati o sadržaju ovog dokumenta, kako ga implementirati, jer oni koji preko izvršnu vlast morat će izaći sa vrlo jasnim problemom, ovo je samo osnova, a onda vrlo jasno razgovarati o tome koje pozicije, kako bi se mogu raditi na najbolji način da možemo provesti. Ne da bi podijelili te fotelje, nego da bi uistinu mogli realizirati ovaj program i što sad to jednostavno moći kontrolirati svaku godinu. Većali ste 50 zakona, jeste li većali ste na razini Bosne i Hercegovine sve reformske zakone za kandidatski status i tu je vrijeme vrlo kratko, znači mjesec ili dva dana. I dok to različite vidjeti, je li to razlog vijeća ministara, je li to prošlo parlamentu. Znači imamo kontrolne mehanizme, ja sam uvjeren da nama neće treba više od 7 dana narednog tjedna da se dogovori o ovoj pozicija koji je se ona kako vijeća ministara, tako i vlada. Pa evo, dakle, mislim da ste puno dobili iz ovih odgovora jer se radi u sporazumu koji smo spremni da provodimo. Naravno da na državnom nivou se zavisi od toga kako će se složiti ove stvari, kako je to Dragan rekao, konstituisanje kolegija, bit će puno stvari jasnije. Teško da će se moći izbjeći SNSD, to je nešto neka naša realnost koju trebamo prihvatiti i ispoštovati. Kad je u pitanju realizacija, dakle, sporazum je napravljen i naravno u sporazumu postoje stvari koje vjerovatno generalno gledamo drugačije, ali sam sporazum nema s tim veze. I naravno da ćemo razgovarati, da se on tome dogovarati, da imamo i neke vizije kako možemo pomaknuti sve ove i riješiti. To je nešto što treba da bude novo, da ćemo da ne podmećemo jednim drugima da ne poručujemo kroz medije, nego da sami na zatvornim sastancima rješavamo nesuglasice i da onda ono što govorimo izađemo u javnost. Nije ni prirodno da sve prvi dan rješimo, imamo sporazumu i da onda dalje ništa se ne rješi. I na kraju ovo posljednje pitanje koje je bilo oko kadra, evo rekao je Dragan, mislim da niko uplavno nije postavio to pitanje, fokusirao se na sporazum i hvala Bogu da nas gledaju više. Ovako, pitanje za gospodina Nikšića Fata Đavdić, portal Flix. Da li je glavni odbor SDP-a odobrio potpisivanje ovog sporazuma i ukoliko nije, da li to ruši statut SDP-a? I drugo pitanje, kako će se ovaj sporazum odraziti na formiranje vlasti u Zemljiško-Dobojskom kantonu, gdje sve vlada formira šestorka bez HDZ-a? Dakle, nemojte se brinuti, Socijaldemokratska partija ima ovaj statutu predsjednik, a predsjedništvo pa glavni odbor vodi partiju koju predsjedništvo je odobrilo, dakle glavni odbor će o tom imati priliku da se izjasni, ja sam se siguran da će podržati u ovom trenutku predsjedništvo organski to radi, tako da što se tiče statuta nemojte da brinuti. Što se tiče Zemljiško-Dobojskog kantona, dakle rekao sam malo prije da su sad danas potpisivanje današnjeg sporazuma partneri na silnim bojima gdje može imati, naravno da se hoće pričati o, pošto još uvijek nije konstituisana vlast na Zemljiško-Dobojskom kantonu, da HDZ bude dio ove priče od Bosne i Hercegovine. Još dva pitanja imamo. Možemo li gospodine Mišiću, mogu biti dobri vjeri, da i mi novinari vjerovati da će neke stvari biti drugačije i da je ovo stvarno moguće, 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 da je ovo stvarno moguće
vi čitaju klijent, kakav je vaš odnos prema tome i kako se bi ako možete da gospodina Čovića. Znači, možda ste mogli pročitati u sporazumu ako ste ga dobili, ako niste, jer vam će biti na stranicama svih naših stranaka, vrlo precizno piše ta stavka. A dalje idemo razlog. Tamo piše samo da ćemo najdalje 6 mjeseci od uspostave vlasti na svim razinama riješiti pitanje kako smo to definirali sukladno i odluci Ustavnog suda, odnosno odlukama suda u Strasbourgu. Ja sam uvjeren da to što smo potpisali ćemo i na takav način realizirati. Elemente o kojima vi govorite nisu to na prijedlog rasprave. To je uopće priča koju imamo javnosti za medije godine, ali svi ćemo što. Gospodine Čoviću, s obzirom na to da ste rekli da SNSD je neizbježan, a HDZ često govori kako je predvodnik euroatlantskih integracija, kako sa SNSD-om se približiti NATO putu? I drugo pitanje, jedna od tačaka sporazuma koje smo vidjeli u javnosti se odnosi na reformu javnog RTV sistema, a mislim da je gospodin Izetbegović govorio da se radi o novom kanalu na hrvatskom jeziku, pa samo da nam pojasnite kako vi vidite reformu javnog RTV sistema. Mislim da ću ja pred vama ovdje govoriti o reformi javnog RTV sustava, koji gradimo 25 godina, pa nismo uspjeli, onda smo malo preambiciozni, ali svakako da je jedna od točaka da riješimo pitanje reorganizacije, tako da se reci da će javni dijeli dobro novca za osnovnu djelatnost, a javni su. Pogodno su mi se imamo, znači to je jedan zadatak koji stoji prije. Što se tiče partnera iz Republike Srpske, načela koje smo mi potpisali, vrlo jasno za govor, ne znam, 1000 puta kazao, ponovit ću ovu Maja Domovina, je jedini put euroatlantski put. I sve što radimo, radit ćemo u tom jednom uvjerenju, kojom dinamikom ćemo moći napraviti jedna kura, ja tvrdim da je do nas. Vjerujem da će najveći dio toga pratiti, najveći dio toga pratiti, tako koji budu stavljati. To je to, hvala. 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 Dino. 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 Dino.